Danas idemo na Igman, tu se nalazi jedan napušteni hotel koji je uništen za vrijeme rata, tako da idemo istražiti u gore, nadam se da ćete uživati i naravno ostanite do kraja vloga. Idemo. Znači, ovdje sam želio da dođem već jako, jako, jako dugo vremena i sada napokon smo tu. Napokon smo znači došli. Znači, jedva čekam da vidim kako će to gore izgledati. Sve ovo ovdje je previše zaraslo. Sve je ovdje razrušeno. Nema bukvalno ničega. Ja mislim da je ovdje znači bio lobby. Znači ovo je bilo glavni dio ovoga. Ovdje je bio ko restoran. Ja mislim, nisam siguran. Ok, idemo sada gore u stepenice. Još uvijek nismo na vrhu. Međutim, pogled je fenomenalan. Samo ćemo otići poslije. Sada idemo gore na posljednji sprat. Mislim da smo na vrh došli. Da, na vrhu smo. Na vrhu smo! Ok, znači, pogled je stvarno fenomenalan. Ovo ovdje gore je planina Bjelašnica. Znači, ovo je jedan dokaz da priroda je stvarno jaka. Mislim, vidite, bukvalno drvo je izraslo iz betona ovdje. Znači, ovo je druga strana hotela. Neki bajke radovali. Mislim, arhitektura ovdje je stvarno fenomenalna nekako. Pravo moćno izgleda. Sve manje, manje. Ok, sada, ovo je ko neka terasa ili balkon, šta je već, pojma ne. Veoma je vjetrovito, kao što možete vidjeti. E, stane. Samo pogledajte ovaj pogled! Sa šuma. Bukvalno na vrhu svijeta. To je drugi on vloguje, evo i on. To je drugi hotel. By the way, onaj, pripratite se Harum Games BH, link u deskripciji ispod ovoga videa. Stvarno nevjerovatno, mislim, bukvalno, ovo je dole beton. Ovo je beton. I vidite drvo. Da, ovdje se bude... Stvarno nevjerovatno, ozbiljno, stvarno nevjerovatno. Ovo ovdje je prije bio lift. Ovo je, to je strašno, stvarno. Strašno. Ne znam da li vidite, ali ovo su bukvalno ledence.
sa plafona ovde. Još se nisu topile. Znači, bukvalno, ovo je jedan od najzanimljivijih napuštenih mjesta koje sam do sada istražio. Znači, iako sam bio samo na dva, znači na Bob stazi i na onome, kako se zove, observatoriju, ovo je definitivno najzanimljivije. Znači, ovo je ovdje očigledno prvi sprat. Znači, nalazimo se na prvom spratu ovdje. Znači, sada ovdje su sobe. Znači, u ovom je hotelu bilo 162 sobe. Eno tamo balkon. Znači, ima nekih mogućnosti da su ovdje zmije. Nadam se da neće biti toga. Ovo je već neka malo veća soba, tako izgleda. I ovdje isto. Znači, ovo ovdje kupatilo bi. Ovo je stvarno zanimljivo. Ovo je prezanimljivo. Dara. Ja mislim da to nisam očekivao. Ok, znači i tako je nekako tužno vidjeti ovako prelijep građevinu. Da je ovako devastirana i uništena. Ok, sada znači idemo do skakaonica, to je jedan bonus. Znači, evo nas na Malom polju. Konce su gore. Idemo. Čovječ. Znači, ljudi, bukvalno, ovo je najviša tačka na kojoj sam ikad bio u svom životu. Znači da nema nikakve zaštitne ograde osim one dole. Da nema ničega. Bukvalno. Noge su mi se ocikle sada, znači. Ali vrijedi, vrijedi pogleda, iskreno. Znači zamislite, znači da ste ovdje 1984. godine. Upravo na ovome ovdje mjestu, ja sada sjedim i gledajte ovako dole i da se borite za medalj na olimpijskim igrama. Za 70-ke, drugi ve svjetovem poharu. metrů a to byl rekord můstku. To je baš ovako gledalo. Znači, u samo im fale skije i dole. I onda dole negdje sletimo od prilike. Luda za me, pravo luda. Napokon smo došli i ovdje ću da završim današnji vlog. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe. I naravno ne zaboravite da budete film sa drugim ljudima i da budete skroni. Ok, vidimo se, čao.